Ja sam već iskazao svoje mišljenje o tome, ja mislim da vojni rok, vraćanje vojnog roka nije najbolje rješenje, da Hrvatska treba jačati svoju profesionalnu vojsku, jačati njezinu opremljenost, jačati motivaciju ljudi da participiraju u toj vojsci, a uvođenje ponovno vojnog roka koji je skup, koji veličini naših mladih ljudi nije prihvatljiv, jer se, vidjeli smo, ljudi su se pozivanjem na priziv savjesti zapravo masovno isključivali iz takvog nečega, ja mislim da to Hrvatskoj nije potrebno. Jedan narativ koji je preovlađujući u zadnja dva mjeseca, posebno, ja bih rekao, sa desnice koji dolazi, potpuno zanemaruje činjenicu. Ja sam bio u Domovinskom ratu. Ovo je digresija. Bio sam u Domovinskom ratu, znam što znači ne imati oružje, znam što znači biti sam protiv svih, no međutim i bez oružja i bez opreme i tako dalje. Međutim, zanemaruje se činjenica da je Hrvatska članica NATO-a. Da, ko će nas napast? Srbija će nas napast. Ne znam, tko, Mađarska, koja je članica NATO-a, tko će nas napast? Dakle, ništa se dramatično u tom smislu nije promijenilo. Rusija će napast NATO savez i to je besmislica. Rusija koja je ekonomski jaka koliko Španjolska ili slabija još od toga, koja je istrpljena ratom, ne može ga vojiti. Dakle, to dramatično pozivanje na kao promijenjene okolnosti i tako dalje, ni na koji način ne bi smjela utjecati na činjenicu da se Hrvati, ne daj Bože, i zato jesmo u NATO savezu, sa ova mala državica, teško bi mogla u nekakvom globalnom sukobu suprotstavljati, ne znam, ali članstvo u NATO je presudne važnosti, mi kao članica trebamo raditi sve što zapravo smo preuzeli kao svoju obvezu, profesionalnu vojsku, dobro opremljenu, moderniziranu, obrazovanu, danas se ratuje sofisticirano i dakle jačati profesionalnu vojsku, a neki oblik pripreme stanovništva za rat i nekakve druge ugroze bi se trebali, po mom mišljenju, regulirati na drugačiji način. Tako, 3 mjeseca, 2 mjeseca, mjesec, meni je to pomalo iščašena, prilično nategnuta priča koju također ne bih odvojio od skorih izbora, jer se ta tema opetovano svaki put javlja kad dolaze izbori.